Dobar dan, poštovani gledatelji. Ne znamo baš puno o današnjoj gošći, osim da je u dva slučaja u posljednjih godinu i pol, dvije, u medijima bila tretirana kao žena koja ustaje protiv političke nomenklature, koja se bori protiv korupcije i koja je beskompromisna i glasna kada se uvodi red, jednom u državnim nekretninama, a drugi put u gradskoj upravi u Splitu. Kroz prilog Sanje Mikleušević-Pavić pokušat ćemo doznati nešto više o današnjoj gošći Maji Đerek. Vraćamo se nakon 5,5 minuta. Maja Đerek u fokus javnosti došla je nakon što je progovorila o stanju koje je zatekla na mjestu direktorice sektora za poslovne prostore u državnim nekretninama. Za tih 24 ugovora zakupnina iznosila 400 tisuća kuna mjesečno. Dakle, u drugim riječima šteta koje to radilo za društvo državne nekretnine, u konačnici za državni proračun, je bilo 400 tisuća kuna mjesečno. Ta kaznena prijava je na 37 stranica i zaista je jedna od bolje strukturiranih. Pokazuje čitavu raskoš neupravljanja i nepravilnosti u državnim nekretninama, pogodovanja, nenaplate dugova HDZ-ovcima poput brata Milijana Brkića. Međutim, od toga se ništa nije dogodilo. Još uvijek dvije godine stoji negdje u DORH-u. 42-godišnja diplomirana pravnica, kći je Zdenka Kordića, bivšeg rektora sveučilišta u Mostaru, profesora na fakultetima u Splitu i Zagrebu. Obitelj pamti prognaničke dane kada su ostali bez stana pa su iz Mostara stigli u Split. Bila je odlikašica, otkrio njezin profesor Mate Jujnović, najbolja u razredu, skromna i spremna pomoći slabijima. Maja Đerek izgleda izuzetno krhko, međutim ona je snažna i hrabra žena. Jedna je od rijetkih zviždača, dakle, koja je udarila na toliki niz HDZ-ovih dužnosnika odjednom. Prozivali su je da je konfliktna, nesuradljiva, da se previše rigidno tumači zakone, međutim, ona se samo držala pravila i to je njen osnovni cilj. Naravno, u našoj politici, kada direktori šalju mandarine ministrima ili predstojnik ureda i vino sa Brijuna, ona je jednostavno ispala neprilagođena. A prozvala je mnoge. Od nadređene od direktorice Renate Sabo, HDZ-ova glavnog tajnika Krunoslava Katičića, do bivšeg direktora državnih nekretnina Marija Banožića, koji je sam sebi dodijelio stan nepripadajuće kvadrature u središtu Zagreba, za koji je, tvrdila je Đerek, odabrao sve, od slika do glačala. Odgovorno tvrdim da nikada nisam birao sebi stan, niti tražio da se bilo što na taj način u stanu opremi kako bi to meni bilo za korist. No u to nije uspio uvjeriti Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, kao ni Visoki upravni sud koji je potvrdio odluku Povjerenstva da je bio u sukobu interesa kada je sam sebi dodijelio državni stan. Đerek uopće nije zviždačica, nego je obična zviždaljka interesnih skupina i to ću ponoviti svuda. 20.9.2020. gospođa Đerek zbog nepoštivanja radnog prava dobiva otkaz. Redovni otkaz nakon niza opomena, nakon niza internih procesa koji je vodila tadašnja i sadašnja direktorica gospođa Sabo. Maja Đerek, koja je sudski dokazala da je otkaz koji je dobila nezakonit, postaje jedna od najpoznatijih hrvatskih zviždačica. Kada je javno izašla sa svim tim nepravilnostima, sa svojim imenom i prezimenom, doživjela je žestoki napad od strane HDZ-ovaca, prozvali su je zviždaljkom nečijih interesa, međutim, pokazalo se da je u prvom planu ona zviždaljka javnog interesa. To je bio i razlog zbog kojeg ju je Ivica Puljak pozvao u Split i imenovao svojom savjetnicom za gradsku imovinu. Tada je poručio da je riječ o stručnoj suradnji za koju su se odlučili kad su shvatili da imaju isti cilj i zauzimaju se za iste stvari. Mi smo gospođu Đerek angažirali kada je bila odbačena svih i bez posla. Ona je jedina osoba koju smo angažirali bez javnog natječaja kao savjetnicu. No suradnja je potrajala samo 8 mjeseci, razlaz je bio buran i prepun optužbi s obje strane. Čim je postala pročelnica i potpisala ugovor na neodređeno vrijeme, ispostavilo se da je njoj najvažnije pojavljivanje u medijima. Posebno se iz neobjašnjivog razloga okomila na najranjivije skupine u našem društvu, posvađala se sa svim suradnicima, a onda je počela i meni naređivati i govoriti kako treba voditi grad. Kad smo upozorili da je to neprihvatljivo ponašanje, ona se okrenula protiv svih nas, počela nas optuživati da smo kriminalci i širiti razne neistine o nama. Suradnja je prekinuta zbog dodjele gradskih stanova i poslovnih prostora te pitanja daljnjeg statusa njihovih korisnika. Među onima kojima je iz Banovine poslan zahtjev za raskid ugovora, posebno je odjeknuo slučaj 100%-tnog invalida Borisa Rakića, zbog čega su Đerek prozivali da postupa birokratski, a ne ljudski.
No u zone teškog socijalnog statusa šira javnost doznala i za korisnike takozvanih kadrovskih stanova, od sportaša, opernih prvaka i znanstvenika do Nikole Ivoševića, dramskog prvaka splitskog HNK, oca Puljkova zamjenika. Pa začudilo je da je pukla ta suradnja, po onom što je gospodin Puljak najavio, on je želio uvesti red. Mađerek, niko je ne može zamjeriti da je zaista uvodila reda, možda nekad prerigorozna, možda nekad socijalno neosjetljivo kako su je napadali, ali uvodila taj red. Zato se nije očekivalo da se raziđu na ovakav način. Potkraj srpnja Puljak putem medija obavještava javnost da je zbog prekoračenja ovlasti pokrenuo postupak otkazivanja njezina ugovora o radu. Ona je uzvratila optužbama za mobing na račun do gradonačelnika Bojana Ivoševića, a gradonačelnika Puljka prozvala da se koristi jednakim metodama kao HDZ. Žao mi je, mislim da smo krivo procijenili njene vještine i ljudske kapacitete. Da je istina išta što od onoga što je gospođa Đerek rekla, HDZ-ove institucije bi već odavno se angažirale, ja bih odavno bio u zatvoru i ne bi bio više gradonačelnik Splita, nego bi HDZ vodio Split. Ovo je bio suspenzija gospođe Đerek je bio hrabar potez kakav se očekuje od političara koji žele mijenjati Hrvatsku na bolje. Da je istina na njezinoj strani, tvrdi Maja Đerek, čija zviždaljka, kako se pokazalo, zviždi neovisno o političkom predznaku onih koje proziva. Neprilagođena, isključiva i nemoguća za suradnju ili pak beskompromisna i principijelna. Na ta je slična pitanja odgovarala i prije događaja u Splitu. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno u studiju Hrvatske televizije. Nedjeljom u 2 vidjeli ste iz uvodnog priloga. S nama je gospođa Maja Đerek. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Pogledali ste i vi s nama uvodni prilog. Vi te teme u svakom slučaju bolje znate nego što su ovdje mogle biti predstavljene. To je samo otprilike ukratko ono i sada. I ja, pripremajući se za emisiju, nešto je rekla i Sanja Mikleušević-Pavić, sam došao do 3, da tako kažem, zaključka koja su se o vama iskristalizirala kao moguća. Ili prvo da ste hrabra žena koja se beskompromisno bori za svoje uvjerenja protiv političkih moćnika i protiv korupcije. Drugo, kao što neki kažu, da ste osoba koja je željna medijske pažnje, nesklona suradnji sa drugim osobama, svadljiva. Ili pak ima i oni koji kažu, od svega pomalo, namjere vam nisu loše, pošteno radite svoj posao, ali želite biti politički faktor, a ne možete s pozicije na koju ste imenovani, odnosno na kojoj ste bili i u državnim nekretninama i u gradskom poglavarstvu. Što biste vi rekli? Ja bih prije svega rekla da sam ja bila jedna obična državna službenica, nakon toga službenica grada Splita, koja je nastala raditi u javnom interesu i koja je radila u javnom interesu, a ne u privatnom. Dakle, nije to ništa specijalno, niti se smatram specijalnom nikakvom osobom, nego jednostavno osobom koja je radila po zakonu, koja je radila u korist državnog proračuna i u korist grada Splita. Dakle, to što su u našoj državi vrijednosti poremećene i što je to postalo, ajmo reći, nenormalno na neki način, da se neko bori na taj način, na kraju krajeva sam dobivala i plaću iz državnog proračuna, odnosno dakle, proračuna grada Splita i moja obveza bila da ja radim u interesu svih građana grada Splita i na kraju krajeva svih građana Hrvatske kad se radilo o državnoj imovini. Tako da ja sam samo htjela raditi stručno, pošteno, zakonito, ono za što sam se školovala, bez upliva politike i neovisno o kojoj se političkoj stranci radi u javnom interesu. Nema tome dugo kako ste došli u gradsku upravu u Splitu. Da tako kažem, malo da se kolokvijalno izrazim, tada je cvjetala ljubav, sada je pukla ljubav i to dosta dramatično. Kaznene prijave ste podnijeli. Kako to? Kako to da jeste i vi došli na to radno mjesto puni očekivanja, zahvalni što vam je splitski gradonačelnik ponudio posao? On kaže, niste imali posao, eto, mi smo joj dobronamjerno ponudili posao vjerujući u njezinu kompetentnost, ali onda je, kažu, narodu pukla tikva. E sad, kako to? Jeste i sami začuđeni? Pa evo, prva stvar, ja sam imala tada posao. Radila sam u jednoj privatnoj firmi. Došla sam u Split tada kao savjetnica na poziv gradonačelnika Puljka, jer je on obećavao promjenu
On je obećavao da će se boriti protiv svega onoga što je ukorijenjeno u naše društvo, a to je nepotizam, politizacija sama i javne i lokalne uprave, protiv korupcije. I evo, ja sam htjela pokazati da se radom na takav način uistinu nešto i može promijeniti u ovoj državi. Gospodin Puljak je mene zvao, on je inzistirao dakle, da ja budem dolje. Evo, ja sam povjerovala. Mogu reći da sam s jedne strane bila i naivna jer sam mislila da će to stvarno tako biti. Dogovorili smo i da će sve te stvari koje nađemo i nepravilnosti ići kroz medije upravo zato da se pokaže što se našlo, kako su gradske uprave postupale prije toga. I evo, ja sam se nastojala držati tog našeg dogovora. Međutim, od prvog dana, od kad sam došla kao pročelnica na temelju javnog natječaja, dakle, javila sam se kasnije na taj javni natječaj, upravo zato što sam shvatila da kao savjetnica nemam apsolutno nikakve ovlasti. Jer ipak pročelnicima se daju određene ovlasti kao samostalnom upravnom odjelu da neke stvari rade. Od prvog dana jednostavno gospodin Puljak je izigrao naš, ne dogovor, nego izigrao ono što je govorio svim građanima. Ja sam jednostavno na teži način shvatila da je to što on želi nije red, nego da se tu isto kriju osobni interesi. Što on želi po vam? Pa evo, ne znam. Dakle, svi oni govore ili HDZ ili Hrvatska, to je neka njegova izlizana parola. Već sada, međutim, kad dođete do njih, do njegovih suradnika, onda se priča mijenja. Dakle, kad ne počistite ispred svog, ajmo reći, praga. I to se dogodilo meni. Dakle, ja ću ponoviti samo 10 dana prije moje suspenzije, koja je tako napravljena na jedan bučan način i PR-ovski jako dobro pripremljena. Ja ću vas samo pitati, jeste vi kad vidjeli da bilo kojeg pročelnika, bilo kojeg grada na ovakav način razvlače, difamiraju, diskreditiraju? Ja sam, evo, 10 dana prije toga, nekih 10 dana prije toga je bio onaj napad na mene i na moju obitelj, za koju još uvijek ne znamo ko je izveo. Gospodin Puljak izašao pred sve medije i rekao je da ja svoj posao obavljam zakonito, stručno i marljivo. Dakle, 10 dana prije toga. Što se promijenilo u tih 10 dana? Evo, on kaže da ste njemu naređivali kako da radi svoj posao. Ne, ne radi se o tome. Dakle, radi se o tome da sam ja izašla sa jednim prijedlogom, da sam ja vidjela, jednostavno, radilo se o socijalnim i kadrovskim stanovima, da sam ja pokušala, 13 godina se nije dodijelio niti jedan socijalni stan u gradu Splitu. Ja sam pokušala naći način da ljudi koji su stvarno dokazali svoj teški socijalni status dobiju te stanove. Pokušavali smo na neki način iseliti te bespravne korisnike koji su bili dugo. Onda smo zaključili da među njima ima ljudi koji su isto imaju socijalni status, pa smo i to morali regulirati. Međutim, ono što je bilo problematično, to su ti kadrovski stanovi. Možete reći gledateljima kakvi su to stanovi kadrovski? To su stanovi koji se dodjeljuju osobama koje su od interesa za grada Split. Međutim, na kraju je ispalo da to nisu osobe od interesa za grad Split, nego da su to jednostavno osobe kojima su stanovi dodjeljivani, dakle, diskrecijskom ocjenom bivših gradonačelnika, dakle, ko je mogao doći do tadašnjih gradonačelnika, dobio je stan. Međutim, ono što je bilo bitno, grad Split nema stanova. On nema dovoljno stanova za smjestiti te socijalne slučajeve. Ja sam se susretala sa vrlo teškim sudbinama. Dolazili su kod mene na sastanke. Prva na listi za čekanje je bila obitelj kojem je dijete bilo sa 100% invaliditetom. Godinama nisu mogli dobiti stan i moj prijedlog je bio da se kroz novu odluku ukine kategorija tih kadrovskih stanova i da dodijelimo sve te stanove ljudima koji su dokazali svoj teški socijalni status. Međutim, to je bilo problematično jer je uži član obitelji gospodina Ivoševića, dakle, u tom jednom kadrovskom stanu, i gospodin Puljak je reagirao kako je, dakle, u zaštiti obitelji svog zamjenika gradonačelnika. Međutim, ja moram reći da se tu jedna druga priča stvorila, to je da je taj prvi pravilnik koji je donošen o davanju stanova u najam, dakle, donesen u jednoj neformalnoj polutajnoj skupini u kojoj jedino kao političar sudjelovao gospodin Ivošević. Dakle, on je bio u sukobu interesa, to negira cijelo vrijeme, ne samo to. Želite reći da je on pogodovao svom tati? Pa tako ispada, da je pokušao trgovati utjecajem, o tome i postoji trag. Dakle, ljudi koji su isto sudjelovali u toj polutajnoj neformalnoj skupini. Evo, takav jedan pravilnik se sad donosi u gradu Zagrebu, pa vas ja pitam, evo,
ispričat ću se gospodinu Korlajetu što ga spominjem, ali zamislite da gospodin Korlajet isto to napravi u gradu Zagrebu. Ne samo to, nego da taj pravilnik ne ide na savjetovanje s javnošću, da taj pravilnik ne ide na gradsku skupštinu. Sad su se pokrenule u Zagrebu, kao što vidite, dosta rasprave o toj odluci o davanju stanova u najam, nego da se to donosi u nekom polutajnom polutajnom postupku. Dvije stvari. Dakle, ako se zadržimo na ocu od Bojana Ivoševića, manje poznata stvar da je on dobio taj stan na korištenje za vrijeme HDZ-a. Tako je. Je, dobio je za vrijeme HDZ-a i po ovom pravilniku koji je donešen u toj skupini, dakle, u kojoj je sudjelo gospodin Ivošević, on je dalje imao pravo na korištenje tog stana. Dakle, ja ću još naglasiti. Ja sam dala prijedlog kao nadležna pročelnica da se kategorija kadrovskih stanova ukine. Taj prijedlog nije izašao vani, odluka nije bila uopće sačinjena do kraja. Dakle, gospodin Puljak je mene suspendirao, rekao je da sam prekoračila svoje ovlasti na temelju prijedloga. Dakle, još jedan put ponavljam, na temelju prijedloga koji još nigdje nije izašao. Dobro, postavlja se normalno pitanje. Vi ste od prvog dana znali da se zadržimo na temi oca Bojana Ivoševića za to, pa niste o tome govorili, nego ste to tek naglasili kad je došlo do svađe između vas i gospodina Puljka. Pa upravo onda vaše namjere iskrene ako to tek sad govorite? Zato što je sukladno tom pravilniku kojemu ja nisam sudjelovao u donošenju tog pravilnika, dakle sudjelovao gospodin Ivošević, on je po tom pravilniku stvarno imao sve uvjete. S druge strane, ja sam mislila da ćemo revizijom korištenja stanova osloboditi određeni broj stanova koji će se dati na korištenje ljudima sa socijalnim, dakle, uvjetima. Međutim, to nismo uspjeli. Upravo i zbog, zato što ljudi koji su bili bespravno u tim stanovima nisu htjeli seliti, sudski postupci traju dugo. Ja sam pokušala pronaći sve načine da mi jednostavno slobodimo te stanove. Ja ću samo reći da grad Split sve manje i manje gradskih stanova ima, oduzima im Republika Hrvatska, dakle oduzima stanove zbog zakonskih propisa. Evo recimo u gradu Splitu ima oko 460 gradskih stanova, dok recimo grad Zagreb u gradu Splitu, dok grad Zagreb ima negdje preko 5000. Dakle, to je jako velika razlika. Ja smatram da prioritet imaju građani koji su dokazali Dobro, svoj teški socijalni status. Možemo reći da su vaše namjere plemenite, međutim, opet se postavlja pitanje u autentičnost vaših riječi. Ako znate, a kada ste znali da je Ivošević sudjelovao u donošenju tog pravilnika kao neki spiritus movens, ako ste to već znali prije... Kolegica tek koja je radila s njim tek kasnije obavijestila. Dakle, o mail koji potvrđuje da on radi u toj neformalnoj skupini sam tek kasnije dobila. Zašto ste vjerovali njoj, a ne njemu? Pa zato što je ona sudjelovala u tome i potvrdili su svi sudionici te neformalne skupine da on sudjelovao. Druga stvar, kad govorite... Za medije su potvrdili da je sudjelovao u tom postupku. Kad govorite o tom pravilniku o stanovima, zašto na njega isto prije niste ukazivali kao loš, na rješenja koja su u njemu bila kao loša? Tu sam također našao da ste u petom mjesecu imali jedno priopćenje o tom pravilniku o stanovima gdje obrazlažete zašto je taj pravilnik dobar. I na više mjesta, ja tu imam cijelo to vaše priopćenje, to je 3 stranice, kažete to je dobar pravilnik, zakonit je, donesen je zato i zato, a sad kažete da je loš. Upravo zato što sam tada mislila da ćemo osloboditi određeni broj stanova. Dakle, vi morate znati da sam ja došla na situaciju gdje se godinama nisu radile revizije korištenja stanova i jednostavno se nije znalo ko stanove koristi. Ja ću potvrditi da ja nisam tu došla na početku, dakle, vladavine ove gradske uprave, da pročelnica koja je bila prije mene mi nije ostavila doslovno ništa, nije započela nikakve postupke revizije, osim što je ovom gospodinu sa osobi s invaliditetom, dakle, dala otkaz ugovora. Naravno, oni su htjeli prikazati da sam to ja koja sam dala otkaz ugovora, dakle, tom istom gospodinu, no nisam bila ja, bila je ta pročelnica prije mene koju imenovao gospodin Puljak. Koja vi ste samo potvrdili to, ili kako? Ne, ja sam pokušala kroz taj pravilnik, kroz izmjene tog pravilnika osnovati jedno povjerenstvo koje će vidjeti da li postoje uvjeti da se njemu stornira taj otkaz ugovora. Međutim, peteročlano povjerenstvo je zbog drugih nekretnina koje gospodin imao i jednostavno zbog uvjeta koje su bili propisani tim pravilnikom potvrdilo da to ne možemo napraviti. To govorite o invalidnoj osobi. Osobi s invaliditetom, što su naravno htjeli prikrpati meni da sam ja gospodinu dala otkaz. Ja sam rekla da protiv gospodina, dakle, ne možemo stornirati ta otkaz, da mu nećemo pokretati nikakve sudske postupke s obzirom na njegovo stanje,
ali da je jedina mogućnost, kad je već takva situacija, da se pravilnik stvarno mijenja, da takve osobe, dakle i osobe koje imaju socijalni status, imaju prioritet na uštrb tih kadrovskih stanova koji su dodjeljivani prije. Je li bilo tu nespretnosti s vaše strane u prezentaciji svega toga, s obzirom da se gospođa koja je preminula, ja neću spominjati ime, isto javila bivša operna pjevačica, ako se ne varam, ne, novinarka, ispričavam se, novinarka Hine, da se javila da isto je u tom kadrovskom stanu i da je trebala ići na cestu, i onda su reagirali od strukovne udruge nadalje. Pa zar tako prema ljudima koji su eto u lošoj financijskoj situaciji, ne mogu plaćati najamninu i slično. I onda ste vi imali priopćenje gdje ste rekli da, ali nek se ona ponovno javi, pa ćemo možda razmisliti o tome da je taj stan dodjelimo. Nije se javila, ne može ga dalje koristiti. Pa upravo to, dakle ja sam molila i prijatelje od dotične gospođe, dakle od gospođe koja je preminula, molila sam da se jave, da pogledamo koji je to socijalni status. Čak sam išla i u odjel za socijalnu skrb, provjeravala da li postoje i da li ona pod tretmanom. Dakle, ja kad sam došla, jednostavno nije bilo revizije nikakvog korištenja. I to nije bio rezultat mene, to je bio rezultat 20 godina unazad gdje se revizija nije radila i mi nismo znali što se događa. Ja sam morala predmet po predmet uzimati. Kod gospođe se radilo o tome da gospođa punih 6 godina nije platila niti jednu kunu povlaštene najamnine. Pa vas ja sad pitam, kako bi reagirao bilo ko ako vi ne bi platili recimo struju ili vodu mjesec, dva, tri dana? Dakle, ovdje se radilo 6 godina. I ja jednostavno nisam imala druge mogućnosti nego otkazati taj ugovor. Ali opet ću ponoviti, dakle, nismo posjećivali gospođu, nismo je tjerali, zna se kako se radi postupak, dakle, iseljenja preko suda. Sud bi trajao dosta godina. Probali smo, dakle, zvati sve njene poznanike, prijatelje da nam dostave tu dokumentaciju, da probamo. I to je bio, kažem, opet jedan od razloga zašto smo išli nakon, dakle, kad sam utvrdila sve to, jer vi morate znati da sam ja tamo bila 7 mjeseci, a tamo nisam bila 7 godina. I jednostavno kad se utvrdilo sve to, onda sam predložila da se ide u mijenjanje pravilnika, da se neke stvari, da se te socijalni, dakle, uvjeti da se stave na prvo mjesto, i građani koji su godinama zanemarivani. Dakle, mi imamo cijeli niz građana koji, pazite, 13 godina nije dodijeljen niti jedan socijalni stan. Nešto prije Božića je dodijeljena, su 3, ali 3 je ništa naspram svih građana koji stvarno te uvjete imaju. Ono što je u svemu tome zanimljivo, vi ste upozoravali na veliku financijsku štetu, ovdje ne govorimo o ovim slučajevima, koju gradu navodno čine ljudi koji su na rukovodeće pozicije došli još za vrijeme HDZ-a i HGS-a. I sada u taj kontekst danas stavljate i Puljka i Ivoševića. Dajte to obrazložite. Dakle, oni su danas po vama, i Puljak i Ivošević, ušli u neki komplot sa HDZ-om. Zbog čega? Kako? Mislim, kako to objasniti? A s druge strane, gradonačelnik Splita tvrdi da je to tako kao što vi tvrdite, pa da bi se njemu HDZ prvi napio krvi i da ne bi bio pa možda upravo, ne bi, zato što je rukovodeće ljude iz HDZ-a ostavio na rukovodećim mjestima. Dakle, ono što je gospodin Puljak obećavao, to su transparentni javni natječaj, to je red, nije se ostvarilo. Prvenstveno, vi ne možete raditi red sa ljudima koji su napravili nered. On je ostavio iste ljude čak koji su stvarno visoko u stranci i za koje sam ja utvrdila i upozoravala gospodina Puljka mjesecima da se događala financijska šteta gradu, i to ogromna financijska šteta, gradu. Nakon što upozorite i usmeno i na neki način pismeno, nakon što sam mu i predočila presudu Upravnog suda i zakon koji kaže da pročelnici moraju biti imenovani temeljem javnog natječaja, on ih nije htio imenovati na taj način. Upravo sad smo imali inspekciju i u gradu i u županiji gdje su tvrdili da to nije zakonito. Imate li vi neke dokaze da su oni u nekom komplotu, Puljak i HDZ? Pa ja samo mogu reći da je gospodin Puljak iznevjerio sve ono što je govorio, da je ljude baš za koje se zna da su na visoko u HDZ-u, da ih je ustavio na rukovodećim pozicijama. Ne samo to, evo nedavno smo imali jedan slučaj gdje je gospođu koju je prije govorio da ne radi stručno, a u visoko je u HDZ-u ostavio kao ravnateljicu jedne, dakle, ustanove u gradu Splitu. A dok s druge strane je jednu gospođu iz oporbe nije htio imenovati, izašao je u javnost da neće pratiti njegove politike. Pa vas ja onda pitam, onda ispada da će HDZ pratiti politike gospodina Puljka.
To je on sam rekao, to ja nisam. Da, nema ovdje Puljkove emisije, ali sad evo ja malo konfabuliram, kao što bi rekao pokojni Ćiro Blažević. Možda, on je ipak osoba iz politike, možda on ipak nešto više zna nego vi. Znate zašto? Ovdje u gradu Zagrebu smo imali slučaj kada je promjena vlasnika, odnosno promjena političke strukture na vlasti donijela novu ravnateljicu bolnice Sveti Duh, koja je sve posmjenjivala, kojoj nisu bili po volji politički kadrovi. I onda je unutar same bolnice toliki pritisak bio da je žena nakon, ako se ne varam, 5 ili 6 mjeseci, možda malo više, u stvari dala otkaz i rekla ja više s ovako neprijateljskom atmosferom u svom radnom okružju ne mogu raditi. Ja ne znam, ja pričam na pamet, možda Puljak kalkulira, ako je to tako kako vi govorite. Pa možda kalkulira, ali da. Nisam ja tako obećavala građanima transparentne javne natječaje, depolitizaciju lokalne uprave, koja je obećavala red. Dakle, on je sve to obećavao svojim građanima, testirao je njihovu volju. I evo, ja pretpostavljam i da građani grada Splita, možda se to u Zagrebu ne zna, ali vide što se dogodilo. I evo, što se tiče moju suspenziju je dakle pisala osoba koja je također jako visoko u HDZ-u. Ne samo to, nego je ta moja žalba na tu suspenziju otišla službeničkom sudu gospodinu koji je bio također na listi HDZ-a. On je odbio tu moju žalbu na suspenziju. Bili su jedno do drugoga na listi. Dakle, evo, to su nekakvi primjeri koje vam ja mogu dati. U zadnje vrijeme sam vidjela da je jako oštrica otupila gospodina Puljka, iako je rekao da i tvrdio je dakle, da će on raditi neovisno. Evo, ja mogu samo reći ono što sam ja doživjela. Ne radi se samo o tome. Radi se o brojnim slučajevima gdje sam ga ja upozoravala da firme koje su HDZ-ove, koje dobivaju iz gradskog proračuna, gdje su natječaji bili napravljeni na jako, ajmo reći, sumnjiv način, da to sve treba preispitati. Međutim, nije me htio slušati. U jednom trenutku je čak pred svima mi rekao dosta više tog zakona, ja više ne mogu slušati o tim zakonima. Kad sam ga spomenula da mora pročelnike imenovati putem javnog natječaja, što je zakonom propisano, to nisam propisala ja, rekao mi je da tako radi HDZ i zašto bi on imenovao pročelnike putem javnog natječaja sve, jel? I da mu je lakše smijeniti bilo koga ako na takav način ne bude poslušan. Dakle, on nastavlja istom politikom HDZ, on traži poslušnost, slijepu poslušnost, a ne stručnost, što je... Ali gradonačelnik Puljak i neki drugi će vam reći da vi kao službenica grada Splita niti niste mogli raditi to što ste mislili, a to je da ovaj pravilnik o gradskim stanovima koji ste vi predlagali da bi trebalo izmjene napraviti, da iznesete na gradsko vijeće, jer to vaš posao nije. Niti da predlažete javnu raspravu, to je posao gradonačelnika, odnosno gradske uprave. I da ste poželjeli voditi politiku grada Splita, zašto niste ovlašteni? E sad, kako to dvoje pomiriti? Imate li vi političke ambicije? Pa onda... Evo, ako prvo ću odgovoriti na ovo prvo pitanje. Gospodin Puljak jako slabo poznaje i statut grada Splita, očito, a i propise. Ovlašteni predlagatelj bilo kojeg akta iz svoje nadležnosti je pročelnik. Dakle, ja sam mogla dati prijedlog, on je taj prijedlog mogao odbiti. Ja sam njemu danima prije izlaženja tog prijedloga i prije nego što je sve to otišlo u javnost pisala, stavljala, davala prijedloge, rekla dakle, da je zaobiđen jedan demokratski proces i da je taj pravilnik donesen u nekom polutajnom, ajmo reći u polutajnoj organizaciji. Međutim, on dakle nije na to reagirao. Dakle, on je bio upozoravan pismeno od mene na sve to. Zašto se on boji savjetovanja s javnošću? Zašto se on boji gradskog vijeća i demokratske procedure, to ćete morati pitati njega. Ali ja sam stavila prijedlog, opet ću reći, koji on mogao odbiti. Dakle, on je izašao i suspendirao mene na temelju prijedloga koji još nije ni izašao u javno savjetovanje. Dobro, da ste vi na njegovom mjestu, što biste napravili? Ja bih slušala struku, jer sam predlagala nešto što je u interesu svih građana grada Splita. Ja sam se trudila biti pročelnica svih građana grada Splita i predlagala sam ono što je najbolje rješenje. Opet ću ponoviti, dakle, obitelji godinama nisu dobile sa socijalnim uvjetima stanove koji su to dokazali, koji su živjeli jako i žive još uvijek u jako teškim uvjetima. Dobro, ali kad ste htjeli ići na gradsko vijeće, neki će reći pa to vam je kao da nogometaš poželi svom treneru
diktirati sastav momčadi ako je nezadovoljan sa tih 11 igrača, pa da ode u upravu kluba i da kaže uprava, vidite, ovaj gospodin nije dobro napravio svoj posao, ja bi to drukčije. Prva stvar, koliko ja znam, gospodin Puljak ima većinu u gradskom vijeću. Sada sa ovim još jednim gospodinom kojeg je pridobio na svoju stranu. Tako da ne vidim zašto bi bio problem da se u javnosti raspravlja o nečemu. To je jednostavno demokratska procedura koja se sada provodi u gradu Zagrebu. Evo vidimo da i odbori su se uključili. Zašto je problem demokratska procedura? Zašto je problem da građani znaju? Na kraju krajeva to je zakonom propisano kao tako, da mora proći javnost, da mora proći nadležno tijelo i ne vidim zašto bi gospodin Puljaka, pogotovo gospodin Ivošević, se tu ponašao na nekakav šerifski način i onemogućio građanima da sudjeluju u tako bitnoj odluci. Imate iskustva i s HDZ-om i sa gradskom upravom u Splitu, odnosno sa gradskom vlašću u Splitu. Oni su isti, HDZ i Ivica Puljak i Bojan Ivošević, ili ipak tu vidite neke razlike? Pa gledajte, ja mogu samo govoriti o onome što sam ja doživjela, a evo, na način na koji su me pokušali diskreditirati je isti način u HDZ-a kao kad sam iznijela podatke koji su se događali u državnim nekretninama. Pa ako ćete pogledati gospodina Banožića kako je pričao i pokušao me diskreditirati, oni kao da imaju nekakav priručnik i onda iz tog priručnika crpe kako će nekoga ko ukaže na bilo kakve nepravilnosti, na bilo kakve nelogičnosti, nezakonitosti, što sam ja dakako i uvijek upućivala na to, dakle ponašaju se na isti način. Ne samo to, nego ja sam evo izašla u medije. Dakle, cijele te prijetnje koje su bile upućene meni su počele sa PR-om gospodina Puljka. Kad sam ja rekla da određene stvari u gradskoj upravi ne funkcioniraju, da ljudi ne rade svoj posao, gospodin je jednostavno meni, ja ću se tako izraziti, zaprijetio diskreditacijom mog poslovnog i obiteljskog života i privatnog života, i tako su počele te prijetnje. Ja nisam htjela odustati, iako sam to znala od prvih dana, jer sam htjela ipak da se napravi neki red i da se vide neki pomaci u gradu Splitu, jer smo započeli vrlo važne projekte, između ostalog taj registar imovine koje je već uznapredovalo je fazi, a isto tako i ovo sa gradskim stanovima, da se stvarno ljudima koji imaju dakle te socijalne uvjete. Da, to sam već i rekla. Na taj način su pokušali ići prema meni. Nakon toga, evo, kao što vidimo, postupili su isto kao što je postupila bivša direktorica u državnim nekretninama. Šta se kreće? Dakle, jednog diskreditirate, a onda druge na neki način... Ja vas ovo moram pitati, jer i jedni i drugi, dakle i ovi u državnim nekretninama, a sada Puljak i Vošević, kažu da jednostavno vi niste osoba za suradnju. Dakle, možda ono što sam rekao, ste u svojim namjerama časni, međutim da se s vama ne može surađivati jer oko sebe stvarate atmosferu gdje se neprestano svadite s ljudima, a preko tih ljudi na kraju krajeva i sa onima koji su vam šefovi, i da s vama suradnje nema. E sad, jeste li konfliktna osoba? Pa možda zbog toga? Pa gledajte, evo reći ću vam dvije stvari tu. Prva stvar je, opet ću ponoviti, oni kao da imaju priručnik, jer na svaki način gdje se god kaže da su neke nelogičnosti, teške nezakonitosti, šteta po gradski i državni proračun, oni reagiraju diskreditacijom i onda pokušavaju diskreditirati osobe na takav način da ih prikazuju konfliktima. Ne samo to. Dakle, u mom otkazu od državnih nekretnina i načinu na koji je gospodin Puljak istupio u javnost se koriste iste riječi. Nisam ja jedina koja se to dogodilo. Dakle, ja sam i sa drugim prijaviteljima nepravilnosti u kontaktu. Dakle, to vam je jedan njihov modus operandi koji su oni, kažem, preuzeli iz očito nekog priručnika koji se tako, eto, sad primjenjuje. S druge strane, vi morate znati što sam ja sve morala gledati i u državnim nekretninama i u splitskoj gradskoj upravi. Morala sam gledati da gospodin ministar sam sebi bira stan u koje je utučeno jako puno novaca, državnih novaca, da je gospodinu Frku i Petešiću prvom obnovljen stan, a svi drugi su čekali danima i čekaju godinama, da brat od jednog, dakle, poznatog HDZ-ovca koristi veliki broj prostora. Bez 28 prostora u vlasništvu. Tako je, 28, od kojih smo, kad sam ja bila direktorica, otkazali 25. Da, ovo je zanimljivo, dakle, zbog brojke. Dakle, kad govorimo o Zagrebu, vi ste ukazali da na 28 prostora u vlasništvu države i dugu, ako se ne varam, preko pola milijuna za najamninu brata jednog, ma dobro, možemo reći brata Milijana Brkića, rečeno je i u prilogu. Sada, kada se prisjećamo,
svega toga što se dogodilo. Vaši problemi u državnim nekretninama su počeli kada ste dirnuli u koga? Dakle, moji problemi u državnim nekretninama su počeli kada sam izdala račune za one moćnike kojima se računi nisu izdavali, a koristili su državne poslovne prostore. Tada su počeli pozivi, tada su počeli pritisci, slično kao nešto što mi se dogodilo, ne slično, nego isto onako kao što mi se dogodilo u Splitskoj gradskoj upravi kad smo otkrili slučaj Peškarija. Dakle, tu vam je otprilike isti modus operandi, na tome to možemo i opisati. Dakle, tada me prvo zvao gospodin Krunoslav Katičić i inzistirao je da se jednom prijatelju gospodina Jandrokovića ne izdaju računi. Ja sam unatoč tome poslala to na naplatu i na utuženje. Radilo se o 200.000 tadašnjih kuna. To je naplaćeno. Ja moram reći da je cijelom tom akcijom, da smo te godine kad sam ja bila direktorica sektora za poslovne prostore naplatili preko 80 milijuna kuna za korištenje državne imovine, od čega je 80% bilo baš od poslovnih prostora. Dakle, to je ogroman novac. S druge strane, imala sam male privatne korisnike, obrte, male poduzetnike koji su redovno plaćali svoje prostore. Dakle, na neki način oni su nas svim tim svojim vezama pokušali napraviti, ja bih tako nazvala, budalama. Vi mali plaćajte, a vi veliki nećete, i evo, zato što imate prijatelje u vladi, u saboru ili ne znam gdje drugo. Dakle, to je bila jedna očita i nepravda i prema svima drugima koji su redovno i normalno plaćali i izdvajali. Dakle, kako je došlo do toga da vas je ministar za državnu imovinu pozvao na sastanak tada, gospodin Banožić? Pa kod gospodina Banožića je najmanji problem njegov stan. Ono što je sad potvrdilo, dakle, Povjerenstvo za odlučivanje sukoba interesa, a isto tako i Visoki upravni sud. Ono što stoji iza toga je pokušaj pogodovanja jednoj obitelji. Dakle, radilo se o tome da je dala da se zapečate određeni poslovni prostor u kojima se nije obavljala djelatnost, jer smo išli na ukidanje minimalnih tehničkih uvjeta. Gospoda su dugovala negdje preko 4 milijuna kuna tada. Mijenjali su firme, gasili, osnivali druge. Gospodin Banožić je upravo zvao na taj sastanak upravo da pogoduje njima i tražio da im se omogući dalje djelovanje, premda nisu platili niti kune nikad državi. I evo, taj zapisnik je izašao u javnost, dakle, posredovanjem novinara, meni ga nisu htjeli dati. U tom zapisniku se jasno vidi da je pogodovanje, dakle, pokušano, i što je najžalosnije, dakle, ti poslovni prostori dalje stoje prazni. Da je gospodin Banožić i da smo mi te poslovne prostore tada dali u najam javan i transparentan, država je mogla prihoditi najmanje 2 do 3 milijuna kuna. Ako se ne varam, on u svoju obranu kaže da nije on njima pokušao pogodovati, nego da je samo pokušao odgoditi ono što ste vi, kako kaže, prebrzo i prehitro napravili, jer da se to ne radi na taj način, nego se radi na nekakav suptilni način. Demantirajte me ako ja to nisam dobro interpretirao, ali kakav je bio taj sastanak kod ministra Banožića? Prva stvar, to je bio običan spin, jel? Da se pokuša opravdati pogodovanje jednoj obitelji. Dakle, nije se radilo o svima, radilo se samo o njima. Uvjeti su bili stečeni. Na kraju izašla i ta odluka ministra gdje se vidi kad se prostori pečate. Ja sam napravila sve predradnje, sve očevide. Sastanak je protekao u jako lošem tonu, gdje se gospodin Banožić derao na mene. Bilo nas je prisutno, sve smo bile žene, jel? Osim njega. Derao se na mene, ja sam mu pokušala objasniti zašto je to nezakonito, zašto je to pogodovanje, nije htio čuti, i evo, ostavio je moju tadašnju direktoricu nakon sastanka. Ja sam tad znala već da mi se sprema otkaz. Je li vama satisfakcija što bivša ravnateljica državnih nekretnina više nije na toj funkciji? Pa gledajte, da ja nisam inzistirala da se sva njena dokumentacija, iz koje se jasno vidi što sam prijavila na kraju krajeva u kaznenoj prijavi, da je imala falsificirane uvjete jer je trebala imati 5 godina radnog iskustva na rukovodećem položaju, ona to nije imala, jamčili su prijatelji za nju. Ja sam to i uspjela dokazati, doći do te dokumentacije, sumnjam da bi išta od toga bilo i mislim da bi ona i dalje ostala na toj poziciji jer je itekako zataškavala sve ono što se događalo u državnim nekretninama. Očekujete li da ćete se vratiti na posao u državnim nekretninama? Presuda je donesena u vašu korist, ali još nije pravomoćna. Pa tu se vodi više postupaka. Evo, ja bih rekla da na mom slučaju i što se tiče svih, da je to jedan školski primjer koliko na prijaviteljima nepravilnosti je naš pravosudni sustav zakazao.
i koliko u biti idu na diskreditaciju i dokazivanje da se prijavljivanje nepravilnosti jednostavno ne isplati. Dakle, taj postupak se vodi 3 godine. Evo, prekjučer je bilo 3 godine od kad sam dobila otkaz u Državnim nekretninama. Pravomoćne presude još nema, iako su propisani jasni zakonski rokovi, dakle 6 mjeseci za prvi stupanj, odnosno za prvostupanjsku presudu i 30 dana za žalbu. Mm-hmm. Žalba stoji već godinu dana. S druge strane, moja prijava, kaznena prijava na USKOK-u o kojoj je pričao i vaš kolega Pandžić, koja je jako dobro dokumentirana, svi dokumenti postoje, stoji negdje u ladicama USKOK-a već 2 godine, ništa se ne pomjera, evo. Radi se o ogromnoj financijskoj šteti. Ja ću to opet ponoviti. Evo, dok je Peri ukran bicikl, mi trpimo pred svim našim očima, očima svih nas, dakle, ogromnu financijsku štetu i pljačku. I treći je ovaj postupak, dakle, za zaštitu prijavitelja nepravilnosti koji sam prvi u Republici Hrvatskoj, koliko ja znam, pokrenula na temelju tog lošeg zakona. I jednostavno, dakle, oni su na temelju formalnosti mene odbili sa tim zahtjevom. Na sudu, kažu, Općinski radni sud u Zagrebu je utvrdio da vi niste dokazali da ste prije otkaza poduzeli unutarnje ili vanjsko prijavljivanje nepravilnosti u Državnim nekretninama, pa da slijedom toga niti ne možete biti tretirani kao zviždačica, da se na vas odnosi zakon o zviždačima. Jeste li vi napravili tu neku grešku u koracima? Ne, nisam napravila grešku u koracima, nego jednostavno po tadašnjem zakonu se trebalo prijaviti samo unutrašnje prijavljivanje, bilo prvo. Nije bilo dopušteno prvo pučkoj pravobraniteljici kao vanjskom prijavitelju nepravilnosti prijavljivati prvo, dakle, nepravilnosti. Ja sam prijavila svim mogućim nadležnim to tijelima, međutim nisam osobi koja je bila nadležna za to, upravo zato što je osoba bila usko, dakle, vezana u prijateljskim odnosima sa gospođom Sabo. I znala sam da od toga neće biti ništa, zato sam išla, dakle, na i nadzorni odbor, pisala sam kasnije ministru, obavijestila sam i više puta, dakle, i sve druge osobe koje su mogle utjecati na to u Državnim nekretninama. Međutim, evo, ja moram samo još jednu stvar reći. Sve te nepravilnosti koje sam ja prijavljivala su se na kraju pokazale točne, jer je Državni ured za reviziju jedno opširno izvješće, dakle, dao, gdje su stvarno utvrdili sve te nepravilnosti koje sam ja... Kako kažete da je revizija utvrdila sve te nepravilnosti, kako onda DORH ne reagira? Kako vi to sebi objašnjavate? Pa evo, ja mogu jedino reći sa stajališta onoga što sam ja doživjela, da su to zarobljene institucije i da mi jednostavno nemamo pravnu državu. Vjerujete da je DORH pod utjecajem HDZ-a? Sad smo imali prošli tjedan raspravu u Saboru. Apsolutno vjerujem. To ne samo u mom slučaju, nego u slučaju drugih prijavitelja nepravilnosti. Jako mali broj, skoro nitko nije procesuiran, premda su predane mnoge prijave i USKOK-u i kod drugih, dakle, prijavitelja nepravilnosti. Dakle, evo, na mom slučaju, a i na svim drugim slučajevima se to jasno vidi. Dobro, sad kad govorimo o toj temi... Ok, vi govorite o svom slučaju, ali kad premijer kaže da je to tako kako oni tvrde da mi u DORH-u imamo upletene duboko prste, pa kako bi onda hapsili HDZ-ovce? A u proteklih 4 ili 5 godina, odnosno za mandata premijera Plenkovića, nije to baš bio rijedak slučaj? Pa gledajte, ja mogu samo svjedočiti onome što sam ja doživjela osobno, ali možda su se ti ljudi zamjerili gospodinu Plenkoviću na neki drugi način. Ja to ne mogu sad suditi, ali evo, gospodin Banožić je još uvijek ministar, još uvijek koristi stan. Sve je dokazano. Sve na USKOK-u. On je još, ne samo da je sve to, nego je on i napredovao u ministra obrane. Pa dobro, ja mislim da sad razgovaram otvoreno. Ja mislim da mu je pogodovala i svađa sa predsjednikom, jer očigledno se tu radi o nekom inatu premijera, koji je rekao, vjerojatno u trenutku je sad kad ga tako gaziš, sad ću ga ja baš štititi. A sad konkretno u ovom vašem slučaju to ne znam šta će biti i šta je bilo. Ali ono što, gdje ste vi bili, da tako kažem, afirmativni, a govoreći o Državnim nekretninama, vi ste predlagali, nakon što ste i u Državnim nekretninama su vam se zahvalili na suradnje, da tako kažem, vi ste predlagali kako bi to trebalo biti, da treba napraviti registar državne imovine. Kako bi se mogla srediti stvar sa tom državnom imovinom, da barem donekle znamo što kao država imamo od te državne imovine i barem da se onda s te ishodišne točke znamo odnositi prema toj imovini? Pogledajte, još 2018. je donesen zakon od strane ove vlade,
odnosno ova vlada je bila predlagatelj, dakle da o središnjem registru državne imovine gdje su oni predlagali, odnosno sami sebi su stavili obvezu da taj registar donesu. Da. Stvar se nije pomogla niti malo. Dakle, novci su i povučeni iz Europske unije za taj registar, osnovano je posebno tijelo, ništa se apsolutno nije dogodilo. Sad predlažu novi zakon u kojemu po meni su neke stvari jako sumnjive. Konkretno, dakle, stvari... na što mislite? Imali ste pa i evo samo ću reći, dakle, registar državne imovine je glavni registar i glavni kontrolni mehanizam upravljanja državnom imovinom. Ne samo državnom, nego i lokalnom. Jel? I kroz taj registar bi se po meni trebalo vidjeti ko koristi imovinu i na koji način ju je dobio, dakle sve ono što mi kao građani možemo vidjeti i onda na temelju toga kontrolirati te procese. Mi to ne možemo. Mi do sada procese vezano za gradsku i za državnu imovinu možemo kontrolirati jedino ako neko ovako kao ja izađe pa se zna da je nekome neko nešto dodijelio i na koji način. Ne znamo kolika je šteta, a vjerujte mi, šteta se broji u ne više u milijunima, nego vjerojatno u milijardama kuna, odnosno eura. Radi li se tu o nesposobnosti aktualne vlasti da to napravi ili o namjeri? Mislim da se radi o namjeri. Mislim da se radi o namjeri jer itekako su imali vremena da to naprave. Sada predlaganje u zakonu, što i ministar potvrdio sam, dakle ova izbjegavanje javnog natječaja i neposredna kupnja nekretnina bez javnog natječaja za nekoga koji je 5 godina ili više, dakle, u prostoru ili u nekoj nekretnini, u stanu, mi ne znamo kome će se to prodavati. Prenošenje još veće ingerencije na državne nekretnine koji, kao što vidimo, brojne nepravilnosti se tamo događaju, još uvijek su se nastavile događati. Dakle, jednostavno ne vidim tu nekakvu volju da se bilo što napravi. Jel? Ja kao neko koji već 15 godina radi sa nekretninama i sa imovinom, dakle, evo, jednostavno ne vidim volju. Da tako kažemo to iz pozicije svoje, mogu vam reći, relativno ste mlada osoba. Malo ovdje smo prije emisije razgovarali o zajedničkom fakultetu na kojem smo bili vi i ja na pravnom fakultetu, pa smo zaključili kako smo tamo puno učili, da smo jako malo prakse imali. Međutim, kada govorimo o korupciji u Hrvatskoj, to kažu da je rak rana. Hrvatska danas ovdje u cijeloj emisiji razgovaramo o korupciji ili potencijalnoj korupciji. E sada, to je u Hrvatskoj postala već na neki način dosadna i izlizana riječ. Vidite li vi neki napredak po tom pitanju u Hrvatskoj u zadnjih 10 godina? Pa ja nešto događa? Ne, ja vidim čak i nazadak, ajmo to tako reći. Ne vidim apsolutno nikakav napredak. To se prvo vidi kroz ovu zaštitu zviždača, jel, koju smo svi vidjeli. Mi smo kao i udruga predlagali izmjene tog zakona da se zviždači bolje štite. Međutim, ništa od tog se nije ostvarilo. Ostvarila se samo diskreditacija svih nas skupa. Zato se ljudi ne odlučuju. I zato što su jednostavno ljudi ucijenjeni na neki način svojim radnim egzistencijom, svojim radnim mjestom. Poslodavac zna kad dižete kredit. Vi niste ucijenjeni? Pa jesam na neki način. Kako ne? Da. Kako ne? Pa bila sam ucijenjena. Rađeni su ogromni pritisci na mene. Prijetnje su puštane u novine, objavljivane. Imala sam napad na svoju obitelj. Sve je to oblik pritiska i ucijene. Pitati, što ćete sad raditi? S obzirom da ste pod suspenzijom u gradu Splitu, otkaz ste dobili u državnim nekretninama, niste mi odgovorili na ono prethodno pitanje, ako presuda bude pozitivna po vas, mislite li se vratiti u državne nekretnine ili ćete se baviti nekim privatnim biznisom kao što ste se i bavili do prije godinu dana? Gledajte, ja u svakom slučaju ne želim odustati i neću odustati od dokazivanja onoga, dakle, kako sam i podnijela tužbe na sudu, kako je od Splita, od tog službeničkog suda, koji je, nažalost, eto, politički sud, ali borit ću se do kraja. I isto tako i u državnim nekretninama. Dakle, isto tako ću inzistirati na tome da se do kraja rasvjetla sve te činjenice temeljem svih kaznenih prijava koje sam podnijela, jer mislim da je to interes javnosti. Ja sam svoju karijeru počela u privatnom sektoru. Počela sam, dakle, radila sam kao odvjetnički vježbenik u jednom privatnom odvjetničkom uredu. I dajte nam recite nešto da o sebi, s obzirom da malo znamo o vas i vašoj karijeri prije nego što ste došli u državne nekretnine. Pa da, evo, počela sam u tom privatnom sektoru. Od početka se nekako bavim nekretnine. To je nekako
s nekretninama, imovinsko-pravnim odnosima. To je nekako, evo, bio moj put, nešto što volim raditi, nešto što sam željela raditi. Gdje ste radili nakon odvjetničkog ureda? Nakon odvjetničkog ureda, dakle, položila sam pravosudni ispit i onda sam nakon toga, dakle, počela raditi u Hrvatskom fondu za privatizaciju. Radila sam u tom sustavu, mijenjale su se te agencije, fondovi, centrovi koji upravljaju državnom imovinom i evo, završila sam bila u Centru za restrukturiranje i prodaju gdje sam bila, sam se bavila sudskim sporovima baš vezano za privatizaciju i pretvorbu. Tu moram reći da smo imali dosta dobre, dosta je dobro bilo to sve posloženo u, evo, došlo je do mog razilaženja sa tadašnjim ravnateljem CERP-a i s obzirom na to da sam ja inzistirala da što manji broj predmeta ide odvjetnicima, jer smo mi, postojala je služba koja se bavila sudskim sporovima, mi smo sami išli na sud i ja sam nastojala uštediti, dakle, za državni proračun tu novce. Gospodin, novi ravnatelj se nije složio s tim, nego je on... Nego nisam je samo on... shvatio, kažete, dobro ste surađivali, pa niste... Ne, dobro su nam išli ti sudski sporovi, to mislim, jer smo radile, smo nas tri kolegice s položenim pravosudnim ispitom, išli smo na sudove i tako i ja sam smatrala da nema jednostavno zašto da dajemo odvjetnicima ako to možemo obavljati mi koji radimo unutar za svoje plaće, jel? Stručno. Evo, nakon što sam ja otišla iz CERP-a, gospodin je vratio te predmete odvjetniku, ali ne bilo kojem odvjetniku, nego jednom bliskom prijatelju gospodina Andreja Plenkovića. Nakon toga sam prešla u državne nekretnine, nisam radila dugo tamo. Dakle, prijavila sam se na jedan javni natječaj, čak sam na niže sam došla radno mjesto. I evo, počela sam raditi tamo, svi znamo kako je to završilo. Sad kad ovdje spominjete poenti put Andreja Plenkovića, mislite li vi da je on mecena političke korupcije u Hrvatskoj, kako mu to u Saboru predbacuju? Pa ja ću opet reći, ja mogu reći samo i svjedočiti onome što sam ja doživjela, jel? Kroz rad u tim državnim institucijama. Po meni se tu vidi jaka povezanost, ali to naravno da mi imamo pravnu državu koja funkcionira, to bi se itekako pokazalo. Međutim, evo, pravna država je i na svim našim primjerima i na mom, a i na svih prijavitelja nepravilnosti pokazala da to nije tako. Dobro, vi kažete da su mnogi ljudi ucijenjeni i vlastitim karijerama i slično i da ne razmišljaju na način da budu baš previše glasni. A korupcija, mi to detektiramo kao neki osjećaj da je to, pogotovo u pravosuđu, da je to najveći problem. A mnogi ljudi dobro žive od korupcije. Međutim, ljudi su rezignirani kad je u pitanju korupcije. Načelno će vam reći da, korupcija je veliki problem, ali... Opet ovdje govorimo o vlasti. Kada, na primjer, najveća skupina glasačka ili jedna od najvećih glasačkih skupina umirovljenici, njima je važnije da dobiju 40 eura u novom paketu socijalnih mjera nego što Maja Đerek govori sat vremena u Nedjeljom u dva ili u nekoj drugoj emisiji. Možda će reći da, ova žena je, ne znam, dobra, na dobrome putu, ali pusti ti to, Plenković je nama dao i zašto bi ga mi ne bi zaokružili kad su izbori. Kako ljude, ajde da postavim pitanje, kako ljude učiniti manje rezigniranim kada su u pitanju ovakve teme o kojima govorim? Kako ih učiniti manje rezigniranim u cijelu ovu situaciju koja se događa? Dakle, ovo su jeftini potezi gospodina Plenkovića. Tu se vidi da on, jel, kupuje određeni broj ljudi sa tim nekim, stvarima, dok se sa druge strane događa pljačka velikih razmjera, koja nije procesuirana. Evo, opet ću ponoviti, gospođa je neki dan rekla, ali Per je ukran bicikl. Ali iza toga se krije pljačka svih nas, jer to je prihod državnog proračuna, dakle, to je ono što ide svima nama. Dakle, radi se jedan spin da se skrene pozornost sa onoga što se događa sada, a to je, opet ću ponoviti, pljačka ogromnih razmjera i tome svi svjedočimo. Ovako, imamo neke Twitter komentare. Ja neke ni ne znam pročitati koji su se potpisali tim pseudonimima, ali jedan koji kaže Asti Gospe, kaže: s obzirom na to da su u Hrvatskoj svi zviždači poniženi, ignorirani i ušutkani, jeste li razmišljali ići prema europskim institucijama? Ja prvo moram iscrpiti sve pravne lijekove koje imam i pravni put koji imam u Republici Hrvatskoj po našem sustavu i tek onda se mogu obratiti europskim institucijama. Mi smo se ispred udruge obraćali i nekim europskim institucijama, pisali smo, međutim nismo dobili odgovor.
radimo sve što je u našoj moći, ali evo, za sada smo zarobljeni u vlastitoj državi koja ne provodi sva vlastita pravila. Jedan čije sam pitanje vidio neposredno prije emisije na Facebooku, moram reći. Kaže, jeste li još na bolovanju i ako jeste, kako ste došli u Nedjeljom u 2? Sad, jeste Nisam na bolovanju, to je spin gospodina Puljka i gospodina Ivoševića, koji na svaki način evo, ne žele da ja pričam, da ne želim da pričam onom što sam svjedočila, osobito o maltretiranjima koje sam imala od gospodina Ivoševića, koje, evo, to je javna tajna, ali jako je poznato da on ima jednu agresivnu narav. I jednostavno na svaki način se želi diskreditirati, pa na taj način da me se onemogući da pričam, iako sam evo došla kod vas u emisiju. Ja vam se moram zahvaliti ovim putem što ste me pozvali, jer ja nisam imala priliku razgovarati s gospodinom Puljkom. On je naprasno izašao na tu presicu na koju me diskreditirao na sve moguće načine bez da je razgovarao sa mnom, dakle svojom jednim od najbližih suradnica. Ja sam večer prije toga radila do 10 na večer, imam svu medicinsku dokumentaciju. Nisam htjela ići na bolovanje dok ne završim sve poslove. Odbijala sam. Međutim, napadi na moju obitelj, sve što mi se dogodilo, te prijetnje koje su objavljivane u medijima, upade u moj ured, pritisci od gospodina Puljka i gospodina Ivoševića, deranje, agresivno ponašanje su itekako doveli do toga da sam bila u jednoj jako, jako stresnoj situaciji. Dobro, sad kad se opet vraćamo na njih, oni kažu, pogotovo neki od njih, da se oni čudom čude da što je vama da ste vidio 10 dana prije nego što ste izašli van sa ovom, da tako kažem, negativnom pričom o njima, da ste, ja sad to neću koristiti, slali su mi anonimni ljudi te neke SMS poruke i tako dalje, gdje vi nešto se njima zahvaljujete, u dobrim ste odnosima, šaljete im srca, emotikone i tako, i kao da su se čudom začudili šta sad, otkud sad, zašto je ova žena toliko protiv nas? Pa gledajte, ja nisam sama sebe suspendirala. Ja sam nastojala biti profesionalna i gospodinu Puljku govoriti i pisati onome što sam zatekla što je nepravilno. Dakle, nisam sama izašla, nisam sama sebe diskreditirala, ali itekako smatram da je nakon onog njegovog... Mislim, ta njegova presica pokazuje sve o njemu, ali ja sam jednostavno evo, došla od tog trenutka da ja jednostavno moram iznijeti što se događalo, jer je on pokušao, dakle, spinati, obmanuti javnost na toj presici onome što jesam ja. Dobro, nama u medijima bi bilo zahvalnije da ste vi prije nego što ste dobili suspenziju, da ste izašli s time, pa bi onda mogli reći da, zbilja ova žena... Postoje pisani tragovi da sam ja gospodina Puljka upozoravala na sve. Ja sam to željela riješiti na profesionalni odnos, međutim, evo, gospodin Puljak se odlučio na ovakav način. Na kraju me, evo, vidimo, još i prozvao političarkom. Na to pitanje vam nisam odgovorila. Imate li političke ambicije? Sad ću vam odgovoriti ne. Dakle, ja da sam htjela u politiku, mogla sam davno, ne želim. Ja želim biti osoba koja će raditi stručno svoj posao, ono za što se školovala i ono što voli. Ali mi to, nažalost, ni na državnoj razini, a evo, ni na lokalnoj, vidimo sada, nije bilo omogućeno i jednostavno... Kada biste išli u politiku, biste li bili lijevo, desno ili centar? Pa gledajte, ovako ću reći. Za sve sam one opcije koje će spriječiti i koje žele spriječiti ovu pljačku koja se sada događa u Republici Hrvatskoj, a iz svog vlastitog iskustva mogu reći da to nije HDZ, nisu njegovi sateliti, a osobito nisu ni gospodin Puljak, ni gospodin Ivošević, koji obmanjuju javnost da žele red, a u stvari su evo pokazali na masu primjera. Možemo pričati o peškariji, o dodjeli bez natječaja, možemo pričati o small mallu, o potpisu ugovora bez da iko znao. Možemo pričati o masu primjera u Splitu gdje se radi bez ikakvih procesa, bez ikakvih propisa, nego samo na temelju subjektivnog nekakvog osjećaja gospodina Ivoševića. Za sada vam hvala. Ovo je dio emisije koji ide putem televizijskih signala. Dakle, Nedjeljom u 2, 58 minuta i 29 sekundi je. A ko nas je gledao putem televizije, hvala vam lijepa. Ko nas hoće gledati i na YouTube-u ili ti na Facebooku, može nastaviti u Nedjeljom u 3. Gospođo Đerek, hvala vam lijepa na gostovanju u Nedjeljom u 2. A vi drugi... Vidimo se u Nedjeljom u 3, gdje ćemo malo razgovarati i o nekim, da tako kažem, mekšim temama nego što su bile ove, korupcija. Vidimo se u Nedjeljom u 3.
Evo nas u nedjeljom u tri. Razgovor nastavljamo s Majom Đerek, malo opuštenije teme. Do sada smo u ovih sat vremena razgovarali o slučajevima Split i Državne nekretnine. A s obzirom da relativno malo znamo, to smo utvrdili u emisiji o gospođi Đerek, ono što znamo da ste rođeni u Mostaru. I da ste u istočnom Mostaru za vrijeme rata izgubili kuću. Kako, na koji način? Što se dogodilo? Ne, nije bilo u istočnom Mostaru. Dakle, stan koji smo imali je bio na prvoj crti. Jel? Tako i uglavnom kad je počeo rat smo bili izbjeglice i to je bio moj dakle, prvi doticaj sa Splitom gdje smo bili izbjeglice 5 godina u jednom hotelu i tamo sam završila osnovnu školu. I evo, tako kreće i moja povezanost sa Splitom. Recite mi, zamjerate li kome što u Mostaru s obzirom na ovo, kažete, kuća vam je bila na prvoj crti pod pretpostavkom, ne znam, da su je razorili Bošnjaci, Muslimani, odnosno ljudi koji su ratovali u armiji BiH, osjećate li neku ljutnju, mržnju, neki negativni osjećaj? Mislim, izgubili ste kuću. Znate što, rat je rat i znamo da su ratu, nažalost, sva sredstva dopuštena. Svi se bore za svoje. Međutim, ono što najviše zamjeram je ono što je nastalo poslije rata, a to je da se politika, evo, kao što vidimo u Mostaru, uplela u sve pore društva i da se samo gleda osobni interes, a da se ljudi na neki način dakle, svađaju da bi se došlo do nekog interesa političkog. Pa evo, svi znamo da u Mostaru stanje jako loše što se tiče te... Da. Naravno, tu je i gospodin Čović i HDZ, upetljani su i evo, više me smeta to i smeta me što se na taj način želi onemogućiti jedan normalan život u Mostaru. Dakle, svađaju se ljudi da bi se sa strane opet, ono kao što imamo slično u Hrvatskoj, dopustila pljačka. Mm-hmm. To je stara vječna priča. Dakle, zavadi pa vladaj. Tako da, je. Klasična priča. Ovaj, imamo nacionalnu zavadu, ali u toj nacionalnoj zavadi onda je izvrstan moment da bi se uzimalo ono što je nekad bilo zajedničko, da tako kažem. Split, dijete, osnovna škola, dobra učenica. Negdje sam pročitao da, kaže, tata vam je bio ismijavan zato jer ne znam šta, nije imao nekretnine i pokretnine i tako dalje. Kako se sjećate tate? Kakav je, doznali smo da je on bio rektor sveučilišta u Mostaru. Kako ste se prilagodili životu u Splitu? Gledajte, ja sam jako ponosna na svog oca. Bio je rat, on je išao i predavao je dolje još i za vrijeme rata i dok su bombe padale. Ja imam svoj put, nisam se nikad pozivala na svog oca. Dapače, ljudi nisu ni znali da mi je otac profesor. Mm-hmm. I evo, sjećam se tog razdoblja kao jednog teškog, ali isto tako i nešto što me naučilo kasnije možda predodredilo da materijalno nije sve u životu, da se ipak trebamo boriti za neke druge stvari. Gdje vam se probudio, da tako kažem, taj neki nerv za pravdu? Šta, jel možete to detektirati? Jel ima to nešto, neke nepravde koje ste bili svjedoci dok ste bili dijete, možda, nemam pojma. Ja sam ko psihoterapeut. I rat je, da, rat je isto nepravda. Ne da je nepravda, rat je najveća nepravda.
gdje uvijek, dakle, stradaju kolateralne žrtve, a u svezi nekih viših jeli ciljeva koje si postave političari. Tako da, evo, možda i tu ishodište svega toga što se događalo i kasnije u mom životu i, kažem, shvatila sam da jednostavno imala sam taj neki, imam još uvijek taj neki osjećaj za pravdu i evo, to me vodilo, a najgore od svega mi je bilo i u Državnim nekretninama i u gradu Splitu što su jednostavno mislili da me mogu kupiti. I što misle da ako vam neko daje plaću, da vi morate šutiti, da ne smijete pričati o stvarima koje se, da im ne smijete pisati o stvarima. Evo, kod gospodina Puljka, on je rekao da on vidio da nešto nije u redu kad sam mu ja počela slati mailove. Ja sam bila dužna njega upozoriti na štetu kao gradonačelnika, kao osobu koja zastupa sve građane grada Splita. On ju je bio dužan spriječiti. Dakle, evo, iz te neke pozicije najviše me zabolilo to što ljudi misle da se svakoga može kupiti, da svako želi u politiku i da svako želi samo osobnu korist. Kažu da svako od nas ima svoju cijenu, sad ajde da ne ulazimo pretjerano u moraliziranje, je li to tako ili nije. A ja ću vam pročitati neke od pitanja koja su stigla putem Facebooka. Marko Mlinar kaže, s obzirom da ima najbolji uvid u situaciju, s koliko prostora za udruge trenutno raspolaže grad Split? Ovdje ste govorili nešto o tome da u stvari ni ne znate koliko te splitske imovine ima, da ima puno manje, je li država nešto uzela. Kaže, koliko prostora za udruge ima i ovaj, na koji način se raspolaže s tim prostorima? Dakle, ja kad sam došla, morali smo napraviti detaljnu reviziju koja nije rađena godinama i napravili smo sve očevide, utvrdili smo ko je unutra bespravno, ko nije, oslobodili smo nekih 80 poslovnih prostora. I u međuvremenu ja sam radila na toj odluci za udruge jer nije postojala jedina u gradu Splitu posebna odluka kako udruge dobivaju prostore. Ja sam inzistirala da to bude odluka kao nadležna pročelnica. Dala sam prijedlog da to bude na temelju programa koje te dakle, udruge zastupaju koje su bitne. Međutim, gore ono što se dogodilo nakon što sam ja otišla, nakon što su i gospodin Ivošević i Puljak rekli da oni žele nastaviti red, oni ne žele donijeti taj pravilnik. I na neki način sada ucjenjuju udruge koje su bitne za funkcioniranje grada Splita, pogotovo udruge koje se bave osobama s invaliditetom i bolesnim građanima, da jednostavno izađu protiv mene, da pričaju da sam ja kriva za to, ne žele donijeti taj pravilnik, ne žele ga staviti na glasanje na gradsko vijeće. Ako je pravilnik prošao savjetovanje s javnošću, ja sam bila sa 70 udruga, tu moram apelirati. Radi se udrugama koje su stvarno bitne za grad Split. O udruzi Srce, udruzi Feniks, udruzi Most, o svim drugim udrugama koje su stvarno bitne za grad Split. I ja evo apeliram, ako ima imalo normalnog ponašanja, imalo pravde da se ta odluka donese i da im se dodjele prostor, da bi imali gdje raditi i mogli imati licencu. Kad govorimo o udrugama, javio se Dario Jelaska i on sad pita, je li istina da ste alergični na hrvatske branitelje, dragovoljce i na udruge koje ih predstavljaju u Splitu? Jer on to izvlači, kaže, drugo pitanje, ali isto je na tragu ovog, je li istina da se s njom nije moglo ugovoriti sastanak dok je bila pročelnica upravnog odjela za gradsku imovinu grada Splita, tako mi kažu kolege branitelji? Nije istina, kolege branitelji su bili kod mene, dakle grad Split ima preko 30 udruga koje su imali poslovne prostore u zakup od grada Splita. Većina ih je redovno plaćala, dobila je nastavak tih ugovora. Našle su se dvije udruge koje su prostore dobile bez ikakvog programa, bez javnog natječaja i koristile su ih besplatno. Pozivala sam ih na sastanke, tražila da se jave na javne natječaje, da iznesu svoje programe, no oni su umjesto toga iznijeli moju diskreditaciju. Htjeli su dakle da se diskreditirati me. Osim toga, pisala sam im vrlo, vrlo i dosta puta ministarstvu hrvatskih branitelja koji su nadležni za stanove hrvatskih branitelja. Sami su donijeli takav propis. Molila ih da od svih stanova koji su utvrđeni da su prazni u vlasništvu Republike Hrvatske dodjele hrvatskim braniteljima te stanove. Jer smo imali dosta problema upravo s tim i sa tim smještajem. Međutim, oni su sve prebacivali na grad bez obzira na zakonske propise. Mi nismo imali ni za svoje, dakle, građane. I jednostavno, evo, molila sam ih za sastanak, naprasno su otkazivali sastanke. Dakle, napisala sam im vjerojatno preko više od 50 dopisa.
Vi i ja smo razgovarali ovdje prije emisije, rekoh malo o Pravnom fakultetu, pa ste mi rekli podatak koji nisam znao, da ste sa Tomislavom Tomaševićem bili na prvoj godini. E sad, on mi je asocijacija za sljedeće pitanje. Kaže Tomislav Radnić, prije nego je počela raditi u Splitu, izabrana je u Zagrebu na natječaju za pročelnicu za imovinu grada. I onda je misteriozno cijela priča stornirana. Što se dogodilo? Pa evo, ja vam opet ću ponoviti ono što sam vam rekla prije. Dakle, ja sam tad radila u jednoj privatnoj firmi. Bila sam se prijavila na taj natječaj i bila sam u samom vrhu koliko ja znam. Međutim, već tada je počelo, dakle, izlaženje moje u medije, u novine, i već su tada počeli pritisci. Nešto sam davala svojim imenom, nešto je bilo dano novinarima. Dakle, bile su i počele različite priče, već ove diskreditacijske o meni, kao što već počinju za sve zviždače. I evo, ja sam odustala sama od tog. Ja sam odustala od tog natječaja upravo zbog cijele te situacije koja se događala. I evo, koliko znam, gospodin Tomašević je, za razliku od gospodina Puljka, većinu natječaja raspisao za pročelnike i bira ih putem javnog natječaja. Zašto ste odustali od Tomaševića, prihvatili ponudu gospodina Puljka? Zato što me gospodin Puljak uvjeravao da on hoće red, da on hoće upravo da mi javno prikazujemo što se događalo sa tom imovinom, da javno prikazujemo sva ona pogodovanja i sve malverzacije. No, eto, od prvog dana, od kad sam postala pročelnica, jednostavno su me željeli stopirati. Gospodin Ivošević je par puta čak i tražio da ne odgovaram novinarima, da ne smijem odgovarati novinarima, i rađeni su na mene ogromni pritisci da se ne javljam. Je li ima nekakav pravilnik ili ne znam, nekog ovdje na HRT-u, mi svi kada istupamo u javnosti bi trebali od svojih nadređenih tražiti dozvolu. Jel to postoji u gradskom poglavarstvu? Jeste se vi toga držali ili kako? Kako to ide? Dakle, prvo je bio to što je bio naš dogovor, a to je da se izlazi vani sa svim tim malverzacijama. Drugo je bio statut grada Splita koji je propisivao ono što je već godinama propisano, da rad jednog upravnog odjela mora biti transparentan. Ja sam bila na čelu i odgovorna za rad tog upravnog odjela. Između ostalog, statutom je propisano da se ta javnost i izvještavanjem i odgovorom na ta pitanja omogućava. Jeli? Ne samo to, za onu transparentnost koju su gospodin Ivošević i gospodin Puljak inzistirali, to se nije dogodilo. Upravo suprotno, oni ne žele dati. Par puta sam svjedočila i sama da jednostavno i kad povjerenik za informiranje donese, oni ne žele dati dokumentaciju, određene stvari se zataškavaju i dalje. I to ono što mi je najteže palo i gdje sam najteže razočarana i najviše, jer jednostavno obećavali su transparentnost, obećavali su javne natječaje. Ja kao građanin ove države moram reći da sam stvarno razočarana. Dobro, vi ste i tamo i došli na neki način kao, kako da kažem, osoba koja je već poznata u javnosti, neću reći medijska zvijezda. Međutim, što bi se dogodilo, recimo, da ste gradonačelnica, ne, nevažno, sada iz Splita, da ste gradonačelnica grada Zagreba, a da vam svaki pročelnik može istupati javno, može održati presicu i tako dalje. Ne bi li se tu radilo o svojevrsnom kaosu? Jer vi ste ipak kao čelna politička osoba na čelu grada odgovorni za vođenje zajedničke politike. Ne bi li... Ja nisam nikad održavala presice sama. Odgovarala sam na upite novinarima koji su dolazili preko PR službe grada. No, nije bio u tome problem. Gospodin Puljak je mene upućivao na PR centra. Aha, da, to. I jednostavno htio je zaobići to. Taj PR centra nije bio moja nadređena osoba. Ja nisam nikad bila niti u jednoj stranci, niti namjeravam ući u niti jednu stranku. Ja sam bila službenica grada Splita i poštovala sam, dakle, PR službu grada. Dakle, sve moje odgovore je PR služba grada dobivala na znanje i pitanja sam dobivala preko njih. Jel? Zašto ne politički angažman? Sad onako razgovaramo hipotetski. Pa zato što jako volim ono za što sam se školovala. Mislite li da to ne biste imali prigodu na neki način produbiti, više se za to zauzeti? Ajde, pa da mi, na primjer, gospođa Orešković, koju su mnogi dovodili ovi u gradu Splitu u vezu s vama, pa eto, ona ima tu sad javnu vidljivost s obzirom da je u Saboru, možda nešto, premda teško, kao opozicija može napraviti, ali eto, ako ništa drugo, čujeju se više nego da radi u nekoj državnoj instituciji. Gospođa Orešković je, po mom mišljenju, na principijelna osoba koja je pokazala kako radi kad je radila u Povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa, i ona je svoje rezultate napravila prvenstveno tamo. Moje stajalište je, i to što sam ja pokušala kao pročelnica grada Splita, dakle, tu radite stvari koje se mogu, dakle, mogu promijeniti i grad,
i na neki način da smo to preslikali na državu, taj način i te sve rezultate koje sam ja u tih 7 mjeseci, o kojima evo nismo pričali, nažalost, ali ima ih puno, mogli smo preslikati, promijeniti nekakav tijek. Moja želja i moja volja je bila da ja to pokažem na tim razinama. Dakle, da se na tim razinama, od tih razina, depolitizacijom, stavljanjem stručnih ljudi, može jednostavno promijeniti slika Hrvatske. I evo, to je bila moja želja. Sad nakon tih negativnih iskustava, možda ne bili neki potencijalni angažman u Saboru vam donio? Evo, gospodin Puljak me gurao, valjda mu je to bilo, evo, nekakva njegova, imaju nekakve paranoidne, ajmo reći, istupe, gdje je spajao mene sa dosta političara. Isto kao što je radio gospodin Banožić, ako ćete pogledati, on me isto tako spajao. Kad sam izašao, to vam je jednostavno isti modus operandi. Dakle, ja imam svoju volju, želju, podupirem opet, kažem, sve one ljude koji se bore protiv pljačke ove države. Kao građanka ću jako dobro promisliti i glasat na izborima. Evo, ja sam neko koji je nastojao baš radom i djelovanjem na tim pozicijama promijeniti sliku na gore. Kažete da ćete dati glas onom ko se bori protiv korupcije. Mi sada u sljedećoj godini imamo 3 vrste izbora. Bori li se dovoljno protiv korupcije predsjednik Republike? On nema neke ovlasti, ali načelno može svašta. Kako vama to izgleda? Protiv korupcije se možemo boriti na različite načine. Možemo s nekog autoriteta vlasti progovarati o njoj. Jel? Ali evo, koliko ja vidim, to je njegova, nažalost, mislim, jedina mu je ovlast to koja proizlazi iz Ustava. Nema nekakve široke ovlasti. Ali opet zvuči drukčije kad o tome progovara predsjednik, zvuči drukčije kad o tome progovara neki običan građanin, naravno. Meni je drago da ja vidim sve više prijavitelja nepravilnosti. S puno njih sam u kontaktu. Imamo i svoju udrugu. I što radi vaša udruga? Pa naša udruga je prvenstveno osnovana kao udruga koja treba udruga pomagati. Razvoj. Tako je. Kao udruga koja treba pomagati sa nekakvog, ajmo reći, biti čovjek. I nekome ko prvi put se ili se odluči na takve nekakve prijave nepravilnosti, sa nekakve strane objasniti koji su mu koraci, što može očekivati nekad je to dovoljno da saslušamo te prijavitelje nepravilnosti s čovječne strane. Da, znate da nekad je ljudima dovoljno da razgovarate s njima, da im kažete evo prošli smo isto, prošli smo slično. Jednostavno da ljude uvjeravaju da su oni konfliktni, uvjeravaju ih, pokušavaju diskreditirati na sve moguće načine, pokušavaju ući u psihu i dokazati im da oni moraju biti poslušni, da ne smiju kritički razmišljati, da to nije dobro jer su inače konfliktni. To je ono što su pokušali napraviti meni više puta. Jel? Evo, s te jedne strane pokušavamo razgovarati s ljudima i s jedne pravne i psihološke strane i olakšati im tu poziciju. Za kraj, što biste mogli poručiti zviždačima i potencijalnim zviždačima u Hrvatskoj? Se isplatiti, biti glasan? Ili kako? Kako potaknuti ljude da ukazuju na nepravilnosti u sredinama u kojima se nalaze? Pa gledajte, nije lako. Nije lako, evo vidite što sam ja sve prošla, vidite koje diskreditacije. Vjerujem da će se one nastaviti sad pogotovo nakon ovog slopljenog prijateljstva dolje u Splitu. Nije lako, ali ja spavam mirno. Znam na neki način da me niko nije mogao kupiti. Koliko god te diskreditacije bile, moja savjest je mirna i s neke strane znam da sam spriječila sigurno neke malverzacije koje bi bile na štetu državnog proračuna i lokalnog proračuna. I evo, s te strane mi je to zadovoljština. Jel? Iako kažem, opet, nije lako i neće biti lako. Moramo mi svi skupa inzistirati da se i promijeni taj zakon. Mi smo inzistirali kao udruga, međutim, svi amandmani su odbijeni. 68 amandmana je bilo na taj zakon. Moramo jednostavno progovarati više o tome javno. Ovaj sad Lex koji se sprema, Lex AP, kao što ga je gospodin kolega Pandžić nazvao, će naravno ići da se omogući to. Evo, ja i apeliram na javnost da to je jednostavno zakon koji ne smije biti donesen, jer će onemogućiti i vas novinare, a i nas prijavitelje nepravilnosti da progovaramo javno o tome. Dakle, ide se u daljnje zataškavanje i na kraju, evo, neće se dogoditi samo da će se vjerojatno Perin bicikl sankcionirati u krađa, nego će se sankcionirati mi. Mislim da bi se stvarno trebali dignuti ljudi koji se stvarno bore protiv korupcije i svi mi skupa
ne gledati to s jednom rezigniranošću, nego se boriti protiv takvih stvari. Da, nešto smo razgovarali o tome, ali ja kako radim ovo emisije već jako dugo, tu se malo što mijenja za tu neku kritičnu masu koja bi se digla na takve nepravilnosti i malo reagirala glasnije. Teško. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Želim vam zdravlja i poslovnog uspjeha, što drugo da vam kažem. A poštovani gledatelji, bilo je to sve u Nedjeljom u 3 za tjedan. Danas smo opet u Nedjeljom u 2. Do tada, bye bye.